preciznost, koncentracija, brzina. To su sposobnosti koje su vam potrebne za novu disciplinu u karting sportu, karting slalom. Treće natjecanje u povijesnoj prvoj sezoni prvenstva Hrvatske održano je 31. kolovoza na krovu Westgate Shopping Citya pod nazivom Racing Panda između čunjeva. Prošle godine je održano nekoliko promotivnih vožnji sa kartinzima koje je Hrvatski auto i karting savez nabavio, a ove godine smo prvi puta pokrenuli i disciplinu kao prvenstvo Hrvatske. Tu smo našli partnera izvrsnog karting klub Panda i Go-Kart Centar West, gdje su zaista puno uložili. Dakle, mi smo kao savez napisali nekakve pravila i pravilnike, a oni su uložili puno truda da pripreme 4, odnosno za sad su 3 natjecanja odradili, ali u pripremi je i 4. natjecanje i da održe u biti sva natjecanja za prvenstvo Hrvatske. Domaćini iz Go-Kart Centra West i kluba Racing Panda pobrinuli su se da natjecatelji i ovoga puta imaju zanimljivu, dinamičnu i zahtjevnu stazu. Imamo slobodu, znači složiti stazu kakvu mislimo da bi trebalo složiti. Ovo nam je 3. utrka na isto mjesto. Da bi bilo dosadno da stavimo stalno iste elemente, jedan za drugim, pa sam bio na godišnjem odboru, imao sam dosta vremena i odlučio sam malo začiniti to sve skupa. Stvarno imao sam dosta vremena, dao sam si puno truda, puno sam razmišljao, analizirao o prve 2 utrke. Razgovarao sam se nakon prve i druge utrke s vozačima i pitao sam ih šta oni žele voziti. I zapravo to je ovo što vidimo danas. Izgleda komplicirano izgleda na papiru, ali vidjeli smo djeca to jako brzo svladaju, pješke oni to prođu 5-6 puta, 7, 8, 9, koliko puta. Prođu po stazi, upoznaju se sa svim tim smjerovima, nakon toga imaju još 2 treninga, nakon 2 treninga imaju te 2 vožnje i oni se snađu. Vidjeli smo to. Pametna su to djeca. Pa zanimljivo, ima puno elemenata odjednom. Brza je dosta staza, može dosta grešaka se napraviti, ali zanimljivo je, da. Bolje od prve 2. Zato što ima više tih elemenata, pa je zanimljivije i malo zeznutije, malo teže. Pa ova je definitivno bila zahtjevnija, ima puno više elemenata, puno je duža. Mislim da je prva staza danas bila puno teža zbog toga što smo morali ići u isti element 2 puta, pa treba zapamtiti putanju. Druga staza je bila malo lakša, brža je čak bila meni, a isto je bila zahtjevna kao i prva. Ono što može veseliti organizatore, ali i karting zajednicu općenito, iz natjecanja u natjecanje pojavljuju se novi vozači i zastupljeno je sve više klubova. Dolaze i klubovi iz Dalmacije, dakle raste nam broj vozača i nadamo se da ćemo do kraja godine još porasti, a da će onda to biti dobar uvod za recimo sljedeću godinu. Ja se osjećam jako sretno i jako mi je zabavno voziti ovdje slalom. Trebalo bi više djece voziti da bude zabavnije i da se nas više može natjecati zajedno. Prvo mjesto na ovom natjecanju osvojio je Daniel Buben iz domaćeg kluba Racing Panda u svojoj klasi 1 i u generalnom plasmanu. On je pokazao preciznost, koncentraciju i brzinu kad je bilo najpotrebnije. Odlučivala je zadnja vožnja, a Daniel je izvrsno kontrolirao karting i zasluženo osvojio prvo mjesto. Složio se s time i njegov klubski kolega Borna Buntak. Moj prijatelj Daniel je jako dobro vozio ovaj slalom. Prvi put na prvoj stazi je meni se činilo da je malo bolje odvozio nego na drugoj, ali nema veze. Druga staza je malo bila skliska pa mi je jasno, ali inače je Daniel jako dobar vozač i definitivno zaslužuje prvo mjesto u Hrvatskoj. Nisam očekivao da će tako dobro odvoziti, mislim da će malo lošije, ali iznenadio sam se iskreno. Zadovoljan sam, mislim da će me Karlo Vurajić pobijediti, ali na kraju nije. Da sam nabio još jedan čun, onda bi me pobjedio. Drugo mjesto generalno na ovom natjecanju osvojio je Karlo Vurajić, još jedan predstavnik Racing Pande, koji je ujedno bio i pobjednik klase 2. Ispred Tomasa Orban Sauera iz autokluba Panonija Našice. Prvi je ovo put u sezoni da je Vurajić odnio pobjedu u klasi. A napredak je veliki sigurno. U prvoj nisam imao pojma, dosta sam penalizacija pokupio,
sad nisam imao tako puno penalizacija i čak se borimo za prvo mjesto u generalki, tako da napredak je dosta velik. Zadovoljan sam, ali moglo je i bolje. Mislim da sam u prvoj vožnji išao previše sigurno, da sam mogao više gasa malo dati, ali nisam. Treće mjesto u klasi 2 osvojila je Sara Glasovac iz autokluba Panonija. U klasi 1 s bubenom su na postolju stajali Lea Gašparić, koja je ujedno bila i najbrža od vozačica na ovom karting slalomu, te treće plasirani Borna Buntak. Gledao sam Bornu kako vozi i bilo je jako dobro je vozio i zaslužio je drugo mjesto kao na postolju. U klasi 3 bile su dvije vozačice, Tija Bakotić iz autokluba Oneum Omiš i Petra Filipović iz Opatija Motorsporta. Ukupno je nastupilo 15 vozačica i vozača iz 7 klubova, a autoklub Racing Panda već radi na pripremi idućeg natjecanja, ujedno posljednjeg u ovogodišnjem prvenstvu karting slaloma 21.9. Ovo je super disciplina zbog toga jer ne trebate roditelje žicat puno novaca, dosta je i jeftino, oprema je cijela naša. Dođite ovdje k nama, puno ćemo se zabaviti, odvešćete ozbiljne utrke, a neće biti ništa posebno ozbiljno u organizaciji svih tih nekakvih utrka sa vaše strane. S naše strane je to jako ozbiljno, ali onda s vaše ne mora biti.